Drage Hrvatice i Hrvati, svoju pripadnost hrvatskoj zajednici u Mađarskoj svakih 10 godina možemo potvrditi i prilikom popisa stanovništva. Vjerojatno već znate da to ćemo moći učiniti od 1. do 31. listopada. Naši su preci stoljećima očuvali hrvatski jezik i kulturu i u teškim vremenima hrabro isticali svoj hrvatski identitet. Pokažimo da smo njihovi dostojni nasljednici, da su nam važni naši korijeni. Sačuvajmo sve ono što smo baštinili od naših očeva i majki. Budimo i mi ponosni što pripadamo hrvatskom narodu. Izjasnimo se kao Hrvati.